studenti televizijskog novinarstva dobili su zadatak napraviti televizijsku informativnu emisiju. A njihov put doslovno kreće od ideje do emisije. U tome im pomaže mentor dr. Sam Swan sa Američkog sveučilišta u Tennesseeu. Kroz 2 tjedna njih 12 okušat će se ulogama televizijskih voditelja, montažera, producenata, reportera, ali i snimatelja. Da, ali ti je white balance, ovdje user one, user auto. Problem je što na ovoj kameri white balance ne piše white balance, nego piše nešto drugo, pa sad... Zato što ti su na ovoj kameri? Volim? E, gled, di je? Ma ne, nije to. A je. Nakon upoznavanja s televizijskom opremom, slijedi snimanje i odlazak na teren. Sve treba biti dobro isplanirano kako bi se ispoštivali rokovi i kako bi svi prilozi bili spremni. 12 studenata proizvešće 2 emisije i to emisije uživo. A za dobru emisiju treba dosta sastojaka, ali i znanja. Kakvu emisiju želimo, kome se obraćamo i kakva je struktura emisije, ali i ono najvažnije, imamo li dobre priče. Počinje potraga za pričama koje se bave studentima i njihovim problemima. A journalist, a television journalist must be a storyteller. That implies that he has to find the story wherever it is. And so in telling a story he has to be a good writer, he has to find a compelling central character in the story. Studenti rade u timovima po troje. Svaki tim treba napraviti 3 priloga. Prije nego se krene na složenije zadatke, reportaže i problemske priloge, treba svladati osnovnu formu, izvještaj. Nalazimo se u Muzeju za umjetnost i obrt. Naš prvi zadatak je snimiti jedan event. Mi smo odabrali izložbu koja se zove Advent u Muzeju za umjetnost i obrt. Ok, 3, 4, sad. Ovo je tu hrpa sjena i odbljesak. Nije mi to, ne sviđa mi se to. Neće me slušati. Ja sam se samo odlučila da ja budem novinar na ovoj priči, a sljedeći put ću ja biti snimati, pa će ja drugačije. Nakon snimanja, pregledavanja materijala, pisanja teksta i na posljedku montaže, studenti su ispunili svoj prvi zadatak. Mnogi su se već sada uvjerili kako je najveći neprijatelj novinara vrijeme. Ovisno o svojim potrebama, komu treba. Koliko će imati vremena? Sat i pol, malo više, sat 40. Ali danas nam ide najbolje do sada. Ispaksirali smo se. Ću stići malo. Ne znam, nadam se. Hoćemo, optimizam. Well, each group will do 2 more stories. Later today we're going to talk about a personality profile in which students do an up-close and personal look at one unique individual. And so over the weekend they are to find that person, set up the interview, do background research, and then they have the morning to shoot the interview with that person. And in the afternoon what I want them to do is to look at the video, write the text and start editing. Drugi zadatak, snimanje portreta. U takvim prilozima bitno je usredotočiti se na iskustvo jedne osobe pomoću koje ćemo ispričati priču. U ovome slučaju riječ je o mladoj plesačici. U gimnastičkoj dvorani 22-godišnja Nika Lilek svakodnevno pomiče vlastite granice. No njena strast prema plesu nije došla slučajno. Najviše me naučila moja mama svim osnovama, svemu i onim osnovnim stvarima kako izaći na scenu, prebroditi tremu, strah. Te neke osnovne stvari mi ipak ona dala i moram joj zahvaliti jer stvarno mi je bila ogromna potpora i gurala me stvarno svugdje. Od malih nogu natječe se i osvaja najbolja mjesta. Više struka je državna prvakinja, a prije 2 godine osvojila je 1. mjesto u svjetskom kupu. Za TV student Anja Stević. I napokon, 3. zadatak,
problemski prilog. And again, they will have to identify a problem that many people in Croatia have, but tell the story through the experiences of one person or one family. Then they must also identify someone who's an expert who has some possible solutions. In that assignment also, they will have to do a stand-up. So each one of the stories gets a little bit more complicated. And so by the end of the workshop, then they will have, each group will have done three stories. So that will mean a total of 12 stories. And then on the last day, we will produce two 15-minute newscasts. Prvo ide intervju s njom, tu slušamo da vidimo što bi mogli... Anja, Petra i Kristijan rade prilog o nepravilnoj prehrani studenata. Glavna junakinja je studentica koja smatra da se studenti zbog brojnih obaveza izrazito nepravilno hrane. Kako bi provjerili je li tome zaista tako, naravno treba istražiti. Idemo u šesti pavilion, kasnimo svega dvije minute, to ajde još prihvatimo. Idemo do prve sugovornice. Kak se zove? Mirna. Se zove Mirna, ali mislim da je trenutno nemirna s obzirom da kasnimo i da ćemo ju iznenaditi sa tim da ćemo ju izvući iz sobe, vana nismo je to rekli. Preko, tražimo pekaru koju ćemo snimiti našu zvijezdu priče gdje kupuje hranu koju inače jede kada ne stigne jesti u svom životu jer ima puno obaveza. Nije dovoljno samo ispravno snimiti intervju. Glavnu junakinju treba staviti u kontekst priče, snimiti je na više lokacija, a svaku sekvencu raskadrirati. Raskadrirati znači snimiti određenu radnju u više različitih kadrova koji na kraju čine cjelinu. Ali snimanje na službenom mjestu zahtjeva i posebnu proceduru koju novinarska ekipa mora ispuniti prije odlaska na teren. Dobro, hvala lijepo. Doviđenja. Ništa bez odobrenja. Šta je bilo? Pa morali smo prvo slati mailove za odobrenje koje je odobrio ravnatelj da bi mogli snimati u menzi. Pa dobili smo odobrenje iz ureda, iz prehrane SC-a i oni ravnatelji odobrio i onda šalju u menzu, odnosno upraviteljici menze u koju idemo i možemo snimati. Sadržaj emisije postoji od samoga početka. Tijekom snimanja ne ispadnu svi prilozi kako smo zamislili. Nekada dođe do promjene plana, ali sadržaj postaje sve jasniji. Svaka emisija sadrži 6 priloga, 2 problemska priloga, 2 portreta i 2 izvještaja. S čime početi, a s čime završiti? Ta odluka je na uredniku emisije. Svi studenti dobili su svoje uloge, od realizatora, urednika pa sve do miksera tona i slike. Jedna bitna uloga u televizijskim vijestima zahtijevala je audiciju prije konačne odluke mentora. Emisija treba voditelje. Okay, you sit here. And then, Christian, you sit over here. So, okay, well, we may do this now while you're still voting. We'll look at a couple of combinations. But for purposes of making an instructional statement here, let's assume they're doing a split lead-in to a package. So Christian does a first line of the lead-in, and so he's looking at the camera. What do you do? Emma, what do you do? While he's talking. I look at him. You look at him. There are two appropriate places to look when you're on camera but not talking. You look at him or the camera. But you never look at your script. Odluka o voditeljima u pravim televizijskim kućama ne donosi se baš tako demokratski. Često tome odlučuju fokus grupe. A treba voditi računa o svemu, pa tako i o kombinacijama.
Netko tko dobro vodi emisiju samostalno možda to ne čini jednako dobro kao s nekim drugim. You make a nice couple. It makes a difference how two people look sitting side by side and whether they have any chemistry between them. As co-anchors, they have to present the news together, not individually. A audicija za voditelje nije bila tako jednostavna kako se činilo. Prehlada može biti pravi problem, ali ne i za Kristijana. Ništa ga neće spriječiti da svoju priliku iskoristi do kraja. I kako se osjećaš, kako je bilo? Ma, joj, užas, vidiš kako zvučim, prehlađen je to, ali we'll do the job, we'll do the job. Okay. Odmah krećemo na ozbiljnije teme koje muče današnje studente. Kako će mirati i volite? Na temelju ono ko mu je simpatičan, tako da osoba mora sviđati kameru, da mora voditi ljubav s kamerom. Da, kema! Tako je rekao. Rekao, to možda malo čudno zvuči, ali osoba mora imati kemiju s kamerom i voditi ljubav s kamerom. I tako su odabrana dva muško-ženska voditeljska para za dvije emisije. Svima je ovo prvi susret s voditeljskim poslom i televizijskom emisijom. I to ne samo njima, već i onima koji se nalaze iza kamere, u režiji. Ovdje gledaš kameru, Jan, ovdje gledaš kameru. Dobro, okej. U koju kameru oboje gledamo? Dobro. Are you scared you're gonna forget some of the lines? No. I have everything here written, so if I'll forget something, I'll just take a... Priču o glazbenom usponu mlade studentice Maje Bajamić donosi nam naša Maja Jamić. Jakić. Užas. Brzina, adrenalin, zajedništvo, atmosfera u režiji je na vrhuncu. Sve je spremno za emisiju. 5, 4, 3, 2, 1, pušti skop. Dobro vam večer, gledate Vijesti televizije Student. Moje ime je Ana Ledenko. A ja sam Josip Tolić. I think it worked well. They made a couple little mistakes, but I haven't seen a newscast in my life that does not have some mistakes. No, jako brzo, jako stresno, jako ono, uopće nisam znala gdje mi je glava, gdje su mi prsti, gdje je kamera, gdje je TV. Ali sve u svemu ispalo jako dobro, profesor jako zadovoljan, svi smo ono, ja, presretni što smo to napokon odradili. Dva tjedna studenti su zajedno prolazili kroz put od ideje pa sve do stvaranja televizijske emisije. Mnogima je završetak radionice tek korak kojime će započeti svoje novinarske karijere, ali i početak jednog novog prijateljstva s novinarskom profesijom i televizijskim medijem, naravno. Gledali ste Putokaz, našu specijalnu emisiju. Ostanite uz program televizije Student jer donosimo vam još vijesti. Želimo vam ugodne blagdane i sretnu novu godinu. Hvala na pozornosti i doviđenja.